Ono što bi apelirali je da se kod određivanja cijene te žičare vodi računa o nekoliko kriterija. U prvom redu da se vidi koji je raspon cijena sličnih žičara, dakle u Srednjoj Europi, što se tiče te dužine trase i same nadmorske visine, da se tu ide, može se ići klizno u smislu nekih donjih vrijednosti raspona cijena, međutim svakako se mora voditi računa o tome da se osiguraju posebni popusti za djecu po dobnim skupinama, zatim za organizirane ture djece, što bi sasvim sigurno pridonijelo i edukaciji, škole u prirodi i svemu tome, jer Sljeme je sad svakako zbog atraktivnosti žičare nekako bliže djeci, školarcima, vrtićkim dobi i tako dalje. Posebno bi trebalo voditi računa o tome ako se želi promovirati Sljeme i kao skijaška destinacija, barem ono vrijeme u kojem je to moguće, da se vežu po uzoru na neke druge zemlje cijena skijaških karata u paketu sa ski kartama i da se tu vodi računa o tome. Na kraju, posebni popusti trebaju biti osigurani za umirovljenike, za invalide i za sve ugrožene skupine kojima je Sljeme na ovaj način ipak dostupnije. To je što se tiče žičare. Što se tiče današnje presice sindikata vezano za otpuštanje u Holdingu, čuli smo na toj presici otprilike sve one stvari koje smo i mi komunicirali u skupštini. Dakle, da su sindikati danas izrazili ogorčenje načinom kako se provodi ovo savjetovanje u vezi otpuštanja. Izrazili su, dakle, stav koji smo i mi izrazili i na presicama i u skupštini, a to je da uprava Holdinga koja je došla izvana, dijelovi, dakle, direktora tih podružnica unutar Holdinga koji su također došli izvana, nemaju uopće pregled situacije, već popise ljudi za kao višak radnih mjesta, odnosno višak kadrova, provode isti oni koji su kadrovirali godinama u vrijeme bivšeg gradonačelnika. Sve to skupa ne uljeva povjerenje, vrlo je netransparentno, loše odrađeno i svakako na ovaj način nema potporu ni nas kao stranke, vidimo nema potporu sindikata i smatramo da su takva otpuštanja kako oni predviđaju potpuno neprihvatljiva.